Devastirani spomenik Ruža u centru Popovače gradske vlasti obnavljaju tako da ga lišavaju antifašističkog karaktera. Umjesto da vrate pločice s imenima 64 palih boraca i žrtava fašističkog terora, na spomenik je nedavno postavljen neslužbeni hrvatski grb. Reagirali su lokalni antifašisti, ali i Savez antifašističkih boraca i antifašista Hrvatske. U budućnosti očito nikome neće biti posvećen taj spomenik ako neće biti vraćena ta imena i prezimena. Nema smisla da taj spomenik bude obljubljen bez tih pločica i imenima koji su se tu nalazili. Naime, na tom spomeniku su bila imena i prezimena 46 partizana i 18 žrtava fašizma. Spomenik autora Velibora Mačukatina, podignut 1972. devastiran je 90. Gordana Lacković, bivša predsjednica Udruge antifašista Popovače, kaže da je ovakva obnova suprotna smjernicama konzervatora. Nije u skladu sa onim što je nama Restauratorski zavod i ispostava iz Siska doneso kao rješenje da se ne može taj spomenik restaurirati, da ne bude onako kako je bio u izvornom obliku. Gradska vlast, koju čine HSP, HSLS i SDP, zamislila je obnoviti samo konstrukciju bez imena žrtava i s dodanim hrvatskim grbom bez krune. Grb je sada ipak uklonjen. Grb je staviti, budući da grb nije bio obilježje, stranačko obilježje, zna se šta su službena obilježja Republike Hrvatske. Grb je bio kao umjetničko djelo, kao umjetnički simbol na postojećem spomeniku koji smo htjeli dopuniti ovaj dio mozaika koji je sam umjetnik napravio. Evo, ok, malo je možda ideja ljudi koji su osmislili ovaj trg. Možda se malo htjelo dodati neke stvari, ali nekima ljudima to zasmetalo. Gradonačelnik priznaje da obitelj žrtava nije pitao za mišljenje. Kaže da spomenik ne obnavljaju onako kako je bio izgrađen, nego u stanju u kojem su ga 2005. zatekli, u doba kad su brončane pločice s imenima već bile maknute. Ne, članovi obitelji nismo pitali, ne znam ko je bio na tom spisku. Znači, 1991. godine su skinuta nazivi i imena. Jedinu informaciju koju imamo to je i popis iz muzeja Moslavine gdje su nam dali popis tih imena, što ne znači da su ta imena stvarno bila gore. Ja u ovom času i nemam niti slike, niti fotografije, niti imena ljudi koji su tamo bili, ali ponavljam, dogovor je takav da se i na kraju krajeva i konzervatori su dali da stavimo spomenik u prvobitni položaj kakav smo zatekli u trenutku rekonstrukcije. Iz konzervatorskog odjela u Sisku na naš upit odgovaraju da spomenik nije zaštićen, iako je grad mogao inicirati zaštitu. Nakon uvida u dokumentaciju, utvrdili smo kako spomenik u Popovači nije upisan u registar kulturnih dobara, te isti ne podliježe zakonu o zaštiti i očuvanju kulturnih dobara Republike Hrvatske. Konzervatorski odjel u Sisku zaprimio je 2014. godine zahtjev Udruge antifašističkih boraca i antifašista Popovače za izdavanje mišljenja o uređenju spomenika i postavljanju ploče umjesto brončanih pločica. Vezano uz postavu ploče, Zavod je uputio udrugu na ishođenje suglasnosti autora spomenika. Od udruge je išao prijedlog da bi se metle mramorne crne ploče sa imenima i prezimenima koje su se nalazile na spomeniku. Ili jedna zajednička, isto tako crna mramorna ploča, gdje bi se metlo vjerojatno tekst u spomen poginulim partizanima i žrtvama fašizma i pobrojili su imena i prezimena koji su bili na tim pločicama. Međutim, Restauratorski zavod ispostava u Sisku je rekao da ne možemo to napraviti, da spomenik mora biti u izvornom obliku. Predsjednik Saveza antifašista i antifašističkih boraca Franjo Habulin poručio nam je da se ovdje radi o ozbiljnoj sprezi HSP-ovca i SDP-ovca. Rekao je da se pod izgovorom uređenja trga uništava spomenik NOB-a. Habulin ne isključuje mogućnost tužbe protiv gradonačelnika Miškovića i SDP-ovog predsjednika gradskog vijeća Saše Jagarčeca. Gledajte ovako, pločice neće biti stavite.
Budući da su imena ljudi koja su bila na tom spomeniku 90. godina skinute, ja pretpostavljam od strane obitelji koji su, čija su imena tamo bila, i jednostavno bila su uklonjena, poskidana dole, i mi ko grad kada smo krenuli u rekonstrukciju ovog spomenika i nije bilo tamo imena i natpisa. Za gradonačelnika Miškovića imena poginulih partizana i žrtava fašističkog terora predstavljaju ideološko obilježje. Ma gledajte, u ovom času ideja spomenik je prije svega umjetničko djelo, a ne nekako obilježje bilo kakve stranačke ili neke druge ideologije. Mi smo zadržali spomenik prije svega što je to umjetničko djelo čovjeka koji je tamo postavljen. Kaže da će se brončana ruža vratiti nakon rekonstrukcije i da će spomenik biti dio budućeg trga Ante Starčevića. Na zatiranje spomena na pale boce i žrtve fašizma pristao je i lokalni SDP. Predsjednik gradskog vijeća Popovače, SDP-ovac Saša Jagarčec, odbio nam je dati izjavu o sudbini spomenika žrtvama fašizma, čija imena više neće biti zapisana.